Tačno sam došao bez vozačke u Ameriku. Znači nisam mogao ni sanjati da ću voziti kamion. I obala Atlantika, i Niagara Falls, i svaka druga rijeka u stvari mene uvijek nekako posjeća na Drinu. Imaš dva auta, imaš motor, imaš bazen, imaš kuću, imaš sve, imaš, ali ne osjetiš tu neku sreću, zadovoljstvo, neku potpunost, nešto fali. Su staze djetinjstva ovdje. Prvi korak. Ovdje je bio ulaz. To je sad sve zaraslo. Ovdje je kuća. To je sve spaljeno 9. maja 92. Na letu iz Sarajeva do Minhena ja sam donio konačnu odluku da ću sigurno se vratiti u Bosnu, da ću sigurno biti više vezan za domovinu i nekako tada mi je postalo sve besmisleno u Americi.